Dobrodošli nazad, dragi gledalci. Vi pratite VIP Adria Ligu, sezonu 1 organizovanu od strane ESL-a. Upravo smo pratili prvu mapu između ekipe Ripple i ekipe Squared. Ripple uspeo da dobije rezultatom 16-4 i sada ih samo jedna mapa deli od LAN finala. Vidjet ćemo da li će mladi momci iz ekipe Ripple uspjeti da dobiju drugu mapu koja je Inferno i to je pik ekipe Squared. Moje ime je Remaj, ja ću biti vaš voditelj za večera, sa mnom u studiju kao i malo pre Peca ili ti Holmes ili ti čuvar svojih statistika. Ili što me zove ovaj mali Hamlet. Hamlet. A kako kažeš sa mnom u studiju sad, nisam bio malo pre? Bio si. Kažeš kao i malo pre, sad sam došao. Sad si došao? Hologrami. Novo lice. Ovog analitičara niste videli, nije kao... 1.29, never forget. Never forget, 10 maps. Medić i Baro confirm. Može, a u stvari nisi to. A da, mogao bih da odgovorim sada na tu prozivku od strane mrava, da imam puno ekofragova. Ajde, 1 na 1 ti ja imam. Sad će i Baro da da neku Call of Duty mapu, sigurno. Kao prošli put. Pa, ajmo Kaster i CSGO, da vidimo u CSGO. Misliš da je lako ubiti eko od čovjeka? Nije, brat. Ne, šalim se baš. Mi se imamo tu vrstu zezanja da prozivamo jedni drugi, tako da sve u šali. Meni se to sviđa, ali nemoj više pričati za stacije. Naravno, uvijek je zanimljivo imati nešto. Pogledamo i da se malo smejemo o tome, kao što su tvoje statistike ili kad smo imali Medu ili ti Medića ovdje u studiju. Nije hteo mnogo da priča, uglavnom je pričao kad je bio meč, pošto to je njegovo, ali ovako u studiju samo sedao tu mali, beli Medić. Nije hteo ni da se grli mnogo, to mu je bilo previše homo, da prostite, teo je u par navrata ovu bombu da baci i zato smo morali da ga liferujemo. Da ga bacimo sa stola. Ali tu nam je Medić, naravno, sa Pougljeni mravom. A da krenemo mi sada u analizu druge mape. Inferno, kao što si rekao, Squared, dosta im bolje leži Inferno nego što je to slučaj sa Cache-om. Sad, da li Squaredu treba neki dobar start da bi se oni pokrenuli, da bi igrali kako treba da igraju, da se ne desi ovo što se upravo desilo na Cache-u? Ili mogu oni jednostavno da uđu i da igraju svoju igru i to je to? Što bi rekao Jovan Derebanoski, sigurno, u fiksu. U fiksu. Pa, gledali smo one mape i one meče Squareda, kad im loše krene, oni kao da im je dosta teško da se vrate u meč. Kad su za ostatku 6-1, 5-0, 2-0 čak. Jednom kad krene taj vozić, onda je baš teško za njih kad se vrate. Sigurno je da im pomaže puno kad oni imaju dobar start, ali kad pogledamo statistički, ne znam tačno podatak, ali znam da puno puta dobiju pištoljku i gube drugu rundu, gube od pištolja. Kada bi to uspeli da srede, mislim da pištoljke su im dobre, samo ta boljka ih prati već duže vreme. Kad je u pitanju Inferno kao mapa i što se tiče njih samih, ovde mogu da pristupe više timski, temeljnije. Rekao bih da će manje doći do izražaja dueli, jer ovde mogu da rade više stvari na trade fragovanje, na kontrolu, tako dalje. Mislim da Ripple koliko god su se u Cache-u malo i oslanja više na duele i to, da će im na Inferno biti dosta teže. Da, videli smo prošli put da, na primjer, Ripple nije odgovarala spora igra Clickteka na Overpassu. Šta misliš da ako Squared krene sa kontrolom mida pa se vrati na bananu pa zauzima to ili sa banane na mid, da li može to da pravi probleme mladoj ekipi pošto su, ajde da kažemo, ne toliko iskusni pa žele informaciju pa onda budu kažnjeni, što otvara dosta prilika za Squared? Igrači iskustva kakvi su u Squaredu, ili individualci koji su toliko dugo na sceni. Mislim da je glavna boljka i nešto od čega moraju da krenu, to je, kao što smo gledali protiv Clickteka, trade fragovi, dobra komunikacija, da ne šire noževima na lika koji ima pušku, da ne očekuju da ako su dvojica umrli na banani da tu ne postoji treći. Jednostavno da budu, više da očekuju stvari i da rade to temeljnije, ali opet, žargonski rečeno, to mi u Counteru zovemo dupe uz dupe, jer puno puta se desi da neko umre bez trade fraga i da ne mogu da uđu na sajt. Ako ništa drugo, treba da im bude imperativ na te strani da uz taj trade frag uđu recimo na B side 2 za 2 i da igraju 3 na 3 afterplan, da će opet imati tu prednost ili ka sajtu, ali da se konkretno zna šta da rade, ko će da širi prvi, ko će da razmenjuje i kako će da pristupe tome. Jednostavno, deluje mi kao da imaju izuzetno slab plan i program toga šta će da rade i šta su na umu. Dobro, vidjet ćemo kakav je slučaj sada na Infernu, to je druga mapa koja nas očekuje. Mi smo spremni da krenemo live, vaši kasteri kao i prošli meč Pougljeni mravi i Medić. Dobro večer svima, dobrodošli nazad na drugu mapu. Meč između Squareda i Ripplea igra se play-off, a pobjednik ovog meča ide na LAN završnicu na Infogameru u Zagrebu. Ja sam Medić, sa mnom je druga životinja, Pougljeni mrav. Ćemo samo popratiti ovaj meč. Poštovanje, mislim da mrav nije životinja. A ne, šta si? Pa, mrav je kunkac, možda sam ja ovako personalno onako životinja, ali mrav po definiciji je... Jedan ko životinja. Da, i to apsolutno. Jedan ko životinja životinje, ali... Što sam ti reći, da, mrav je, ne znam šta je, mrav spada pod neku vrstu kukaca, one nešto nošt, nemam pojma. Davno sam učio to u biologiji, tipa prije 12 godina. Ko će znat, ali u svakom slučaju... U suštini svi smo mi životinje. Je, u suštini svi jesmo, da. I volimo... Neki više, neki manje. I volimo svi sve životinje. Da, malo, ono, neki više, neki manje, kao što rekao, recimo, odojak, janjac, to je dosta dobro. Da, te domaće su mi drage. Apsolutno. Da, u svakom slučaju čuo sam nekakvu prozivku na 1v1... Znači, nema problema, ono, samo dođi je. Apsolutno uvijek za... Možemo tamo na stage-u, možemo svi 1 na 1. Jesmo ja i ti kad igrali 1 na 1? Mislim da nismo. Nismo, ja i ti smo zajedno igrali rektorne nubove. To je istina, da. Gle, može se nađe vreme za neki showmatch, to je bilo super, a? Upa, to je bilo fenomenalno, ono, showmatch između Annalista i Kastera. Da, ili Holmes protiv svih, ono. Može i tako, mislim, kada bi igrao protiv nas dvojice, možda bi imao neke šanse ovako, sad ne znam kad bi letili neki drugi malo bolje, kako bi se snašao. E, ali meni se čini da mi idemo live sa pistol rundom između Ripplea i Squareda. Šta mišlje, li ima Squared šanse ovdje nakon onako katastrofalne priredbe u... Šta je ovo? Da, vidim kako Dav... Jel ti viš kako Dav leti po zemlji? Da, ne... Ne hoda, nek sam lebni, dobro, mali spectator bug. Ali šta mislim o Squaredu? Squared se stvarno mora trznuti nakon onog debakla na Cache-u, dok Ripple stvarno mislim da su ono... Sisil gaza daske, vidjeli su da imaju totalnu dominaciju nad Squaredom, nad Cache-u i iskoristit će tu nekakvu moralnu prednost, to što se izgazilo na Cache-u, probat će napraviti isto i na Infernu. Daj ti meni reći kako je ovo trenutno postava na mapi, znači šta se događa ono... Ne se ko pija, ko plaća. Skipper radi 360, pokušava skinuti ševa, ali šev to kažnjava. Ripple eSports uzima jednu rundu, izgubili su samo jednog igrača Skippera koji se vrtio na mjestu, tako da je Ripple jako lijepo otvorio ovu mapu. Te nisu dozvoli niti plant Squaredu, tako da će sada naoružati. SNG ima FAMAS kod Collinsa i Mafija, a Squared ide na Force Buy i tu će igrati sa 3 CZ-a. Desert igra na Nixu, Jurić na Pito 50, ima Molotov u džepu još. Da, ne znam. Moram večeras pogledati još jedno 3 puta ovu prvu rundu jer ova taktika Ripplea što odradi ono sa svih 5 pušao mid, mislim da to, ne znam, nisam vidio nikad valjda. Barem ne u pistol runde. Znaš šta, mislim da Clicktech jako puno voli takve te agresivne pistol runde sa CT strane igrati. Pa u principu, na prošlom meču jesu napravili nešto slično, dodoriše ne na pistol rundi, nego na buy rundi i čak su izgubili dosta pušaka bili, na kraju dobili, ali mislim da su bili protiv Eko, a dosta loše je to izgledalo. Ali u svom slučaju ovo je bilo doista divno, Ripple dolazi u prednost od 1-0, Squared eSports nije plentao, nije bio ni blizu plenta, bomba je bila tamo na te rampi cijelo vrijeme u prošloj nudi, tako da se sada odlučili za baj, idu probati plentati i to na A site čini se ili eventualno nekakav split prema B, tu će ih u konektoru ili libraryu čak dočekati Skipper, dok su... Andrix i Collins na A site-u, odnosno Andrix ih čeka tamo u pitu i... Biće zanimljivo vidjeti mogu li ovdje nešto napraviti, čak Skipper ovdje sa UMP-om, ako mu dođe Diggle s druge strane, mogao bi nastradati, ali Skipper nije ni vidio ovo, ja mislim, jednostavno metak mu je doletio u glavu i sada Squared čini se da se vraća prema stazama nekakvih ljudi koji znaju gađati, actually, i pogađaju prekrasno tu sve igrače Ripplea na sajtu, skinuli su i Skippera i Collinsa i Andrixa i to vrlo brzo i efikasno, jedino Collins uspije napraviti jedan frag na davu, Jordan na 4 HP-a, no Famas i UMP je Squared ekipa uzela, tako da sada dosta velika prednost za njih u ovoj rundi. Čini se da li će ovo može biti save, izgleda da da, ide Ripple na save, jednostavno shvaćaju da ovdje nemaju šta više tražiti u ovom retake-u, 3v4 na sajtu, dosta je vremena prošlo i jednostavno odustali se od toga. Squared, Nixo ono fantastično otvaranje s diglom i nakon toga jednostavno sve je krenulo kako treba za njih u ovoj rundi i evo ga dolaze do 1-1, čini se da bi se Squared možda i mogao malo probuditi na ovoj mapi pa nam poružiti nekakav meč. A mi se gledali, isto smo veli prošli puta isto tako CT, odnosno tada je Squared igrao CT strano Cache, uzeli su prvu rundu, dobro doduše bio je retake i onda Terror i odmah u drugoj rundi vraćaju nas do rundu, 1-1 izvlače, trgaju ekonomiju CT-u. Tako da je to slična situacija koja je Cache-a. No da vidimo sada Ripple, izgubili su rundu, ali idu i dalje na force buy, jedno će Chivi uložiti samo $650 za armor u ovu rundu. Pošto Chivi je igrač, AWP igrač, te njegov cilj je skupiti što prije dovoljno novaca da kupi AWP i Inferno, već poznata mapa AWP igrača. I zato sam skiperi mapi, totalno su ugasili push Squareda. Bomba je još sa ove njihove strane ovog malog zića, tako da imaju sada kontrolu na njom. Andrik spada u sredini, Jordan ga skida sa UMP-om. No, sada Collins sad na A sajtu, bilo bi odlično da on čak odluči malo agresivnije igrati, probati i ići, izaći na sredinu sa tim scoutom. I Maf, preblizu igra bombi. Jordan baca granatu, sruši Mafija, tako da je sada 3-2 situacija. Ali da vidimo, Ripple eSports više nema smoke-ova s kojima mogu gledati push. Odlično bačen molotov koji je zatvorio Chivija, sad je sandbagova, došao malo nezgodno bačen flashbang, Jordan je popolno flešan, Chivi dobiva ovaj duel, vadi pištoj, dav ga skida, no skipper je tu odmah na tradu i Ripple vraća rundu nazad, 2-1 rezultat, a Squared opet bez para sada. Budući da se zanimljiva situacija ako Ripple u stvari dobije i ovo i ode na lan završnicu, s obzirom da onako u principu nisu ni trebali igrati playoff, nego ispasti s tim otkazivanjem rezistanca došli su do situacije da idu protiv Squareda koji je ono bio nanizao, čini mi se, 4 pobjede za redom, pa su onda nakon toga izgubili od rezistanca i Clickteka, a prije toga od Valiansa, tako da u principu izgubili samo od ovih 3 najjače ekipe. I sada dolaze ovdje i izgledaju ne baš tako dobro protiv Ripple-a koji eto ga ponovno vraća rundu u svoje ruke. Ponovno imamo force s druge strane. Može li se nastaviti ovaj cik-cak dobivanja rundi malo jedni, malo drugi ili će Ripple uspjeti zaredati čak 2 za redom? To ćemo uskoro saznati, ali za sada Squared izgleda ponovno nekako malo više ide i gravitira prema tom A sajtu, iako još nisu čak ni do rebra došli. Da, no Squared evo ga bacio sada smoke koji će Chiviju totalno malo onako odvojiti ga od fajta u sredini. No, čekaj, malo mi znam sa Squared i dalje skače po cijeloj sredini, nisu se komitali na push. Odnosno samo anglove tu drže Šev i Nix, tko se tu u bojleru nalazi? To je Šev u bojleru. Kažem je bačen Chivi, nalazi pik na Jordanu, povlači se nazad. No Mafi se zamijenio poziciju sa Chivijom i pao je sada pod Nixom, tako da smo sada na 4-4. I Dav je uzeo UMP, ukoliko se odluči zapušati A site. Andrik se nalazi sa kalašnikom na sve sajta, a Collins u onoj poziciji u pitu koja je uvijek zeznuta kada se napada A site. 30 sekundi do kraja Squared jako puno vremena troši. Bačne smoke na A i bomba ide na B site u nadi da će Chivi pasti na njihov bait, tako da će sada skipper sam morati držati B site. I ima jedan flashbang s kojim će se kupiti možda sekundu dvije i skida Jurića. No Chivi sada dolazi u pozivni, Nix skida skipera koji uspije čak napraviti dosta damage-a na Nixu. Malo biće 3-3 retake. 2 flashbanga na strane Ripple-a koji će morati pametno iskoristiti da upadnu na ovaj side. Problem je što svi dolaze više manje s iste strane sa CT-a, nema niti jednog igrača da iz banane napravi nekakav pritisak. Bačen jedan flashbang koji je samo Sheva uhvatio, ali Shev se skriva iza skroz u kutu. Da vidimo ko će sada tu prvi pasti. Šev izlazi na van, nalazi pik na Collinsu, Chivi je skinuo Nixa, Šev zna se njegova pozicija, Andrik skida Ševa i sada je sam ostao Dav. Chivi ga sad nagajan sa 34 HP UMP-om u rukama, ali Dav radi klač i napokon Squared opet uzima svoju rundu 2-2. Znači kako si rekao, cik-cak, cik-cak idu te runde. Je, cik-cak idu, tko će prvi potegnuti na 2 za redom, Ripple, naravno u ovakvim situacijama kada ide jedna runda na jednu stranu pa iduća na drugu, to je nekako nepisano pravilo, ali ne odustaješ od force buy-ova. Jednostavno, ideš do kraja, dok tako ide i onda kad neko dobije 2 runde za redom, ona druga ekipa najčešće ode na jedan eko i složi si ekonomiju, ali dok tako funkcionira, naravno se iće ići na Force, tako je i Ripple sada se odlučio sa Andrixom na Mag 7 i čeka u apsima, što je naravno vjerojatno najsavršenija pozicija za shotgun na ove mapi, ali tu trenutno nitko ne dolazi, niti izgleda kao da nitko niti neće. A Collins bi sa scoutom mogao biti pod nekakvim malim pritiskom, jer čini se da lagano idu prema tamo, odnosno barem ide Jurić, koji juri prema njemu s ovim SMG-om i ako krene, trebao bi Jurić dobiti taj duel, ali ipak se na kraju povlači. Ali ono što je uspio je skipera odvući sa sajta. Ali sada Mafiji nalazi Nixa. Gdje je pod Mafija? Da, Mafija, Desert Eagle. To je već ono klasika, najkli smo gledati Mafija sa tim Desert Eagle i radi jako dobro posao sa tim oružjem. No, minuta do kraja, Ripple eSports podijeljen, dva igrača na B sajtu, dva igrača na A sajtu, no polako Jordan sa bombom tu čeka ispred ulaza na sajt. Mafiju jako dobre pozicije sa Diglom, bačen pop flash, ali odaje svoju poziciju, sada Jordan zna gdje se nalazi i Jordan spremno nalazi taj headshot. Skipper je sada odvučen sa B sajta, rotiran nazad prema A, a gdje će bomba? Idite ipak u bananu. Sada šef ima tu zadatak napraviti nekakvu buku na A, probati odvući skipera nazad na A-side. Collins nalazi pik na Juriću, Jordan to trada i sad skiper dolazi nazad na B-side, zna da je B-side pao i da će Jordan postaviti bombu. Šef skida Andrixa na drugoj strani, tako da će šef sada još kroz CT spawn rotirati i napraviti još veće probleme skiperu, tako da skiper mora paziti i na leđa, ali on ipak ide agresivno kroz taj smoke. Jordan ga nalazi i Squared prelazi u vodstvo 3-2. Eto ga, neko je napokon dobio 2 runde za redom, pa prema tome očekujem eko ekipe Ripple, ništa ne kupuju, čini se da će upravo tako i biti, jednostavno, mislim, kažem, ovo dok se igra malo jedni, malo drugi, to je ok da forsaš, ali njima kao CT-ima definitivno treba ekonomija, tako da pametna odluka da ovu rundu jednostavno je to žrtvuju u svrhu dobivanja boljih oružja u idućoj rundi i pušaju agresivno mid, što moglo bi im se isplatiti, ali Jurić, Dav i Šev jednostavno ih totalno dinajaju i 4-2 za Squared, samo jednog igrača su izgubili i to Dava koji je na 6000 pa nema nikakvih problema s tim, Šev je na 8000 već, da li će kupiti AWP-a možda za Jurića, izgleda da ne, da idu jednostavno igrati ovako kako imaju postavu trenutno. Jurišne puške na obje strane, M4 kod Ripple na Squaredu, zapravo Jordan je ostao na Mac-10. Što je malo zanimljivo s obzirom da ima, stvarno ima novaca za buy. Ali dobro da vidimo kako će im se to isplatiti. Ripple ima 3 igrača na sajtu, a Skipper i Mafi su sami na B sajtu. Jordan predvodi ovaj push kroz Epse tamo na A sajtu, a Andrix će biti tamo prva crta obrane koju bi ih trebao dočekati. Skočio dolje. Da vidimo da šta Square planira. Jordan ide full agresivno, Andrix nalazi headshot, Andrix 2 glave našu, Collins skida Ševa. Da malo kasno došao na ovaj partij da skine Collinsa. No Andrix i Chivi su tu dalje na sajtu i vrlo brzo ugašen push Squared eSportsa. Rezultati 4-3. S tim Squared i dalje ima za buy, a Ripple si čak uzeo 2 kalašnjikova za ovu rundu. Znači, apsolutno prekrasno zatvaranje A sajta od Ripple-a, odnosno Chivi i Andrix, odradili su fantastičan zaista posao tamo, naročito rekao bih Andrix koji je jako lijepu poziciju imao, poziciju koju je dosta teško igrati tako kada ti igrači iznad tebe skaču na tebe, ali jako je lijepo to odigrao na kraju, odlično odreagirao i eto ga 3. runda za Ripple eSports, kao što si rekao Squared ima novaca, još ovaj baj, ali ako sada izgube a ono, imat će nešto jer Šev je tu na skoro 5000, tako da moći će se čak i odlučiti na nekakav buy, pogotovo ako plentaju, onda tek će imati. No, za to ćemo vidjeti kada dođe vrijeme, a Squared dosta često ovako dođe tu u upse, top mid i onda stanu lagano, pokušaju nešto izvući, Chivi ovdje pada, ovoga puta pašće i Collins je sada sve na Andrixu. Andrix ponovno mora odigrati fantastičnu nudu, ali već mu s leđa dolaze 2 igrača, da će naći taj frag, ništa od Andrixa ovdje i Skipper i Mafi možda ne bi bilo loše čak ni da sačuvaju ovo što imaju, jer ako to sačuvaju imat će full buy u principu u idućoj rundi, jer bi mogli dropati 2 puške Andrixu i Collinsu. Inako ih sada Dav ne ulovi, mogu biti Mafija naći, ali Dav sa jako lošom reakcijom gubi ovaj duel. Tako da je Mafija izvukao taj 1 kill i sad sljedeći Šev ide loviti protivnike, ali Šev i on gubi ovaj duel. Tako da Mafija je dodao 2 killa, Vrlo vjerojatno će se čuti Torić, ali sad Jurić ide na red. Jer radi dosta buke, Mavi ga je čuo, ali Mavi nalazi svoj treći afterplant pick, treći exit frag i ovo izgleda super za Ripple i jako sad ova dva igrača se povukli, predaju rundu, čuvaju oružja i Mafi skoro je ulovio Nixa. Sad Skipper se još tu jako blizu, nisam skrivan, Nix se povlači na sredinu. Dobro, jedan M4, Molotov, Smoke, Flashbang, koliko je to? Par tisuća dolara opreme spremljeno. 5-3 Squared vodi. Ide to, a? Sada me samo zanima, ne čekam da vidim da li će Ripple se odlučiti za nekakav force ili neće. Baš im ta jedna puška koju Mafi na kraju ipak nije uspio sačuvati, ako je bio na dobrom putu, fali da bi mogli kupovati u ovoj rundi. Na kraju ništa od toga, probat će Skipper nešto napraviti, odnosno pretpostavljam, ok, tu na B-u će probati zaustaviti. Squared, ako ne bude ništa na B-u, pretpostavljam da će on samo ostati na B sajtu i sačuvati ovu M4 za iduću rundu. Nema potrebe ići na nekakav retake gdje ju samo može izgubiti. Naravno u slučaju da ona bude 1v3 ili 1v4 retake, ali možda i njegovi su igrači s pištoljima uspije nešto napraviti. Mafi ima digla u rukama. Znači i on je na B sajtu. Da, zanima je pozicija Andrixa i Collinsa kako drže ovaj balkon. No, Squared je dalje, jedan jako spori pristup ovoj rundi. Samo čekaj. No sad u banani vidim malo Jurić je dao, sad malo agresivnije igraju. Bačen Molotov, Mafi je sa 16 HP-a zapeo tu iza Sandbago, jedna granata bi ga dokrajčela, ali može i metak i u tijelo od Jurića. Tako da sad kada je Mafi pao, Skipper mora otići sa A sajta nazad na B i tamo čuvati. I Čivi ide agresivnu sredinu, promašio je igrača sa bombom Nixa koji je pobjegao u bananu. Čekaj, ovo mi sad zanimljivo, sad će Čivi doći s leđa Ševu koji već upada na A site. Čekaj, ovi ne idu ipak na bananu. Ovi ipak idu na A site i bazi ovu Čivijevu poziciju. A Jordan odlično reagira, ali Collins je dalje tu dosta blizu, mogu bi čak spriječiti taj plant, ali ne, zapravo neće, Nix ide duboko u site plantati gdje Collins ne može to nikako dinati. Šef nalazi Collinsa, lijepi headshot i sad Skipper je oso sam 1-3, ali vraća se nazad, povlači, probat će sačuvati taj M4. Tako da Squared uzima svoju šestu rundu na Infernu, znači mislim se već malo oporavili nakon zadnjeg meča, puno bolje igraju nego na Cache-u na kojem su bili totalno izgubljeni. Ovdje pogađaju sve što trebaju pogoditi. Šteta jedno tamo, ko je ono bio u bojleru, Mafi ili Čivi, čini mi se? Čivi je bio u bojleru, da, Čivi. Ili nešto, okej. U svom slučaju, velike, zaista dobru situaciju imao jer nekako se prošuljao tamo okolo, došao Ševu iza leđa i šteta samo što nije imao bolje oružje jer je zaista mogao napraviti veliki posao tamo, ali sa USP-om, nažalost, ipak ništa od toga, jer zaista ima onu poziciju koju dobiješ dosta rijetko i na kraju baš u tom trenutku nema oružje s kojim može pucati. Tako da eto, šteta što tu nije bilo nešto više, možda bi vidjeli nekakav zanimljivi masakr, ali ono što ćemo sada vidjeti može biti zanimljivo je na Čiviju AVP, s druge strane je 5 kalaša, ali Čivi ima AVP Andrix, ponovno na Mag 7, ponovno Čiči u A-apse, volio bih vidjeti da odigra agresivnije A-apse, odnosno da ode tamo na onu te stranu do onih stairsa, do onih stepenica kako bi tamo nešto napravio, jer ovdje na balkonu malo nezahvalno igrati s tim, trebalo bi igrati agresivnije po meni sa shotgunom, no on se za to ipak ne odlučuje. Nije da shotgun onak rizično oružje da će ti uzeti protivnik, sigurno neće. Tako da ono, probati škantat nekakve kilove, ali ništa od toga za sada. Ovako pada na sajt Flashbang, Čivija tjera nazad da se povuče duboko na sajt Collins, srušuje Dava na 6%, ali Dava sve jedno skida Čivija, Andrix nalazi sa tim X7-om headshot na Jordanu i Andrix i dalje živ, rješava Dava, Nix to treda nazad, tako da sad na 3-3 i bomba će biti plantana, no Ripple bi trebao ići u retake, stvarno previše su rundi ono sakovano nešto sebe i povlači se nazad. Trebaju ići na ovaj retake s tim. Problem je što Šev i Nix imaju molotove. Ok, Šev dosta rano baca svoj molotov, dok će Nix ipak strpljivo čekati. No dobro, to će kupiti koji 5-6 sekundi dok izgori ovaj molotov. Sad na shortu Mafi se penja na svog suigrača, mogu bi Ševa uhvatiti, vidim u glavu, ali jako loša reakcija Mafija. Šev nalazi taj headshot, da vidimo sada Jurić s odlične pozicije, ali Collins dobiva taj duel i sada smo 1-1, Collins ide na taj Diffuse. Ovo je zanimljiva pozicija i Šef ga ne vidi! Collins se sakrio iza kutije, ići će taj Diffuse i jako nezgodno plantana bomba. Šef Nezgodna pozicija ševa, stvarno nije mogao nikako vidjeti igrača koji se sakrio tamo iza kutije. Ne znam da li bi uopće Vobeng uopće funkcionirao. Možda da se nekako premijestio na ovaj graveyard, dobio bi neki angle i mogao bi spriječiti ovaj defuse. Ali evo ga, Ripple se izvukao 6-4 i da vidimo sada ekonomsko stanje obje ekipe. Ripple u velikim problemima, uložili su sve u ovu rundu. Dok Squared, aj čak ima nešto sitno novaca za nekakav polubaj sljedeću rundu, imaju sada 5 kalašnjikova i hrpu utilitija. Je, ovo prošla runda je zaista bila prekrasan završetak, jednostavno sam veliki fan takvih nekakvih čudnih situacija, no ono što sam htio malo iskomentirati je kako, ne znam, dosta problema Ripple ima tu, to je Squared mu stvara dosta problema, upravo na A-longu jednostavno, padne te igrače na longu i onda ove igrače na sajtu jednostavno okruže i sa shorta i sa longa i ništa to ne mogu napraviti, a u međuvremenu Jurić može napraviti apsolutna čudesa i to dva igrača skida tamo na B sajtu, odnosno oba igrača koji su to čuvali. Collins dolazi na CT sa AWP-om, međutim Smoke je tamo naravno i sve što može nadati se da će ovako nas lijepo pogoditi nešto, za sada ipak ne, i bit će to sajt za Squared koji ima 4v2 situaciju i s obzirom na bankrot, ne znam, možda bi ipak i mogli sejvati ovo, ipak i tu AWP u rukama Collinsa i upravo to će biti sejv, ali ako uopće sejvaju jer šef opet tu na rebrima flanka, kao i svaki put kad odu na B site, šef je uvijek na istoj poziciji i ponovno dobiva frag i mislim da bi mogao ovdje naći i Collinsa. Collins spreman, ali ipak šef se čučno izbjegao je taj nišan od Collinsa i Squared uzima rundu broj 7 i nije dopustio Ripple da sačuje i ti jedno oružje sljedeću rundu, tako da je Ripple sada na jednoj pisu rundi, ali oni sve jedno idu na force buy i probat će sa 4 Desert Eagle-a i CZ na Anrixu, probat će nešto izući iz ove runde. S druge strane Squared eSports 4 kalašnikova i Jordan na Mac-10-u koji bi tu trebao poslušiti za nekako farmanje novaca, pošto kill sa Mac-10-om donosi $600. Ne sviđa mi se baš ova odluka od Ripple-a, iako ja većinom kad kažem da mi se ne sviđa tako neka odluka, onda na kraju dobiju tu rundu i ona totalno me poseru, ali svejedno ne sviđa mi se baš ovakav baj u ovom trenutku, no odlučili su za to, a Nyx se odlučio jednostavno doći u bananu i rektati mafija i skipera i ponovno otvaranje B sajta, ponovno, tj. Ovoga puta Chivi, tamo ne Collins nego Chivi dolazi prema B sajtu, ali ima samo Deagle, šta može s njim napraviti, vjerujem ne puno. Iako Squared još nije pušao prema B sajtu, tako da možeš odu i prema A, a Andrix je u odličnoj poziciji. Andrix bi mogao napraviti puno toga. Jordana će naći, ali šef čuva Jordan u leđa. Ne baš najbolje, s obzirom da je Jordan pao, ali šef radi 2 fraga i... Pa šef tu samo lovi. Čovjek hoda po mapi, standardno onak ulazi ta rebra kroz arč, radi te pikove, pogotovo kada treba ganjati igrače Ripple-a koji idu na save. E vidi ga, čovjek ima 18 killova u... 13 rundi. Ja ne dira njega, on je došao igrat se. Bio je najbolji i na Cache-u, doduše imao je tipa 11 fragova, pa ono, mala utjeha što je bio najbolji u svojoj cijeloj ekipi, ali evo ga, naći će i sada Collinsa, jednostavno čovjek ne dopušta Ripple-u da sačuva jedno oružje i Ripple ovoga puta vjerujem da neće ići na force, moraju ići eko i to će biti već 9-4. I ono, sve im se smiješi da dođu do nekakvih 11-4 recimo. Kao što je bilo u stvari i na prošloj mapi samo za Ripple u tom trenutku. Malo obrnuto. Malo. Squared se trzno stvarno sad igraju kako spada. Dok Ripple malo neuvjerljivac je te strana, može to i bolje, ali vidim da dosta ih ta ekonomija zeza. Vrlo puno rundi su pokušavali sejvati, ali jednostavno ne. Tu se nalazi šef koji ih to nalazi sve, kako neki predator hoda okolo po mapi. Nađe ih, ulovi te pikove. I sad su svi u banani, Nyx traje tu hrpu damage-a, Nyxa 4 kila, Jurić mu krade taj ace, jedna brza runda za Squared eSports. 9-4. Bilo mi super iskreno na te strani. Iskreno ne znam uopće na kojem igraču od CT-a mi je bila kamera u tom trenutku, onaj koji je bio na autu uglavnom, kako su svi pucali prema Nyxu. Znači čovjek je doslovno pucao valjda pola centimetra iznad Nyxove glave, ali ono... Bar je bio uporan u tome, ti je pokušavao malo spustiti nišan tipa. I tako je to završilo da je Nyx... Želiš reći da trova? Da, želim reći da ono... Malo je fulao, samo to želim reći. U svakom slučaju Nyx dosta lijepo napravio ta 4 fraga i ono, nije dopustio Ripple-u da napravi nešto s tim pištoljem. Mislim dosta lijepo, zato ima ono 4 igrača doslovno stajalo je pucala po njemu, tako da na kraju dobro je to ispalo za njega, a sada ponovno prema sajtu, ponovno na long ide ekipa Squareda gdje će ih Collins dočekati u library, ali oni idu na CT preko konektora i tu bi ih Collins možda mogao sa leđa uhvatiti kada bi vidio na vrijeme da tu dolaze Nix i Jordan, rade fragove, pali su skipper i Collins. Squared, eto ga ovog puta nešto malo odlučio promijeniti i Collinsa totalno nespremnog uhvatio i sada Mafi puša bananu. Zanimljivo kako je Mafi išao pušati bananu, zanimljiva odluka, mislim da možda čak čekao, očekio sam da će sakriti pa će bila čekati. Jurić zna da je neko tamo u banani i sad Šev opet lovi ove jadne igrače koji pokušavaju sejvati i Šev već prelazi 20 kilova. Squared eSports ima ogromno vodstvo od 6 rundi i evo nas u 15. rundi. Zadnja runda propolovljena na Ripple eSports, nema puno novaca na raspolaganju, moraju ići na totalan force buy, uložiti svaki dolar i to će igrati sa scoutom na Collinsu, UMP-ovi na Chiviju, Skipperu, Andrix na Max 7, a Mafi ostaje vjeran svom Desert Eagle-u. Totalno obrnute uloge na Infernu, identična situacija kako je bila na Cache-u, samo totalno obrnuto jer ovoga puta Squared jednako tako dominira kako je Ripple dominirao na Cache-u i mislim da je Holmes to čak i rekao u studiju da u principu očekuje da svaka ekipa svoju mapu, svoj pik dobije, možda nije očekivao ovako dominantno da igraju, ali da dobije i upravo tako nekako se i događa sada. Squared zaista fantastično izgleda za sada na ovoj te strani i Collins lijepo ovdje primijetio nogu igrača koji je tamo u bojleru, to je Šev koji je popio dosta damage-a, na samo 27 je i s druge strane pada Nix. Nix je pao, ali bomba ide prema sajtu gdje ih čekaju samo Chivi i Andrix. I Andrix šta može napraviti gore sa balkona? Ovo je super za Andrixa, on je okrenuo leđa, ostavio Chivija samoga. Sa Megom nalazi jedan pik na Juriću, Collins nalazi Ševa, dolazi u pomoć sad duboko na sajtu, su ostali Davi i Jordan sami. Ovo se zapravo izgleda vrlo obećavajuće za Ripple. Bome da, 4 na 2 imaju, Davi na samo 5 HP-a. Bomba još nije niti plentana. A Andrix ima Mach 7. Dobro, baš ovaj long range neće uspjeti sa Mach 7. Radi minimalno onak 5 do 10 damage-a. Zato Collins upada, skipper nalazi sa granatom kill na Davu. I eto Collins skida Jordan koji je međuvremen uspio srušiti Andrixa i Ripple eSports uzima rundu broj 5 i Squared eSports poluvrijeme završava sa 5 rundi prednosti. Moram samo priznam da mi se sviđa Andrixova ta igra sa Mach 7, mislim čisto zato što je, ne znam, tipa u 4 runde ja mislim igrao s njim ili 5, tako nešto, tipa u 4 runde igrao sa Mach 7. Čisto ono, čovjek je uporan, ide tamo s Mach 7, čak i uspije napraviti nekakvih 2 fraga, čini mi se. Tako da ono, nije loše, volim vidjeti tako malo da izmiksaju oružja. U svakom slučaju, ono što definitivno neće miksati u ovoj rundi, to su oružja, zato što samo pištolje mogu i koristiti. Squared Jordan je na defuse kitu, što mu je na Cache-u donijelo u stvari rundu za njegovu ekipu, jer je uspio defuzati taman u zadnjoj sekundi prije nego što su ga ubili. Ovoga puta da vidimo hoće li to pomoći, ali u svakom slučaju Ripple pokušava tu prema B-u naći neki frag. Za sada od Mafija ništa, a Jurić, Jordan i Nix su na B-sajtu. Jak 3 igrača. Ovdje je bačena jedna granata prema Juriću koja ga spušta na 80 HP-a, pokušava izboriti duel protiv Mafija. No Mafi dočekao ga lijepo sa metkom u glavu, tako da je Ripple dobro otvorio ovu rundu. No na B-sajtu su i dalje 2 igrača, to su Nix i Jordan. Malo mi zanimljivo, inače smo vidjeli Ševa i Nixa, kako čujete B side sad može tijekom pisao runde malo drugčiji setup, ali stvarno čekam kombinaciju Ševa i Nixa na B side-u. Znate nekako stvar na koju su nas navikli, a Šev igra sada u pitu i čini se da igrači Ripple-a upravo dolaze prema njemu i to skipper mu dolazi baš tu na balkončić. Dakle, Šev bi mogao ovdje jedan frag izvući, naravno ukoliko uspije pogoditi tu glavicu Skipera i dobio je dobar flash i mora se povući, ali Skipper na kraju pada i Šev pogađa i Chivija. Jako lijepo od njega. Je, Chivija je sada malo nesretno pao, ali bomba je tek sada plantana, malo je dilejan ovaj plant zahvaljujući Ševovim killovima. Tako da će biti sada 3 na 3 retake, da vidimo da li Squared išta može izući iz ove runde. Jordan ima defuse kit, Nix pokušava iz library ući, nalazi puno damage-a na Mafiju koji pada 10 HP. Collins i Andris rade sinkronizirane killove, tako da Nix osta sada samo velikim problemima. Nismo još drugo vidjeli neki dobar klač, možda bi Nix mogao upravo to sada napraviti, ali ne, zašto nikad Collins. Collins pogađa lijepo u tu Nixovu ludbrešku glavicu. Valjda sam dobro rekao, mislim da je ludbreška. Je. Ludbregška. Ludbregška, da. U svakom slučaju, Nik spada 10-6, eto ga Ripple, daje si malu nadu za povratak, dobivaju tu pistol rundu i naravno ono što je izuzetno bitno za njih da ne izgube ovo, a vidimo da Squared s druge strane ovu rundu i nije odlučio se baš za neki baj, to jest nisu odlučili na onaj puni force, što je dosta zanimljivo s obzirom kako se do sada igralo u ove dvije mape, ali eto ga Squared želi jednostavno sačuvati novce za treću rundu. Da, Colin se otvara ovu rundu sa pikom na Nixu. Čekajte, gdje su mi ja, Davi Jurić, jesu on to boostan? Aha, vidio, boiler boost. Nešto što jako dugo nisam vidio, moram priznat. Jel' vidiš kako se lijepo udara, da, sa glavom o strop ovoga boilera. Eto, samo što mu nitko neće doći u smjeru u kojem gleda. Tako da, lijep setup, ali trenutno izgleda da je onako malo beskoristan i kako to najviše ide, vjerojatno će sad skipper krenuti upravo tamo, oni će jedan s drugog sići i ono, failati sve. Tako najčešće bude, ono, to je taj timing u CS-u, ali izgleda ipak da Squared, da se Ripple odlučuje na push prema B sajtu. Što je super odluka, pošto je Jordan sam na B sajtu sa P250-em. Evo ga, ova dva igrača su upala, skipper je pao i pad skippera znači push na B sajtu, Ripple osvaja taj sajt bez većih problema, pada Jordan. I sada Squared sa tri igrača će probat opet loviti neke exit fragove. Mislim, Šev je tu živ. Tako da je on tu glavni za lov ovih exit fragova. Čovjek ima već 23 kila. A od toga je bar jedno 15 exit fragova. Ili bar nekakav flank frag. Ali većinom je to bilo ono flanka pa onda ovi odluče ići sejvati i onda on samo dočeka kao haha, you're dead now, tuf tuf. Tako nekako je to izgledalo. Je to njemu fino, pa zašto ne? HLTV rating, to je bitno. Apsolutno, ja se slažem. Svaka čast Ševu, trebaju loviti sve te fragove. Eto ga, Square će ipak sačuvati sa oružje jedno ako Čivi sad ne ulovi igrača u pitu koji je Dav... A, vidio ga, ali vrijeme je spasilo Dava. Ripple polako smanjio tu prednost, zadnje tri runde su uzeli, za te zadnje tri runde prve dvije su nakon polovremena, znači pistol runda i sad sa detonacijom bombe uzeli su drugu rundu u drugom polovremenu. Squared eSports i dalje ekonomski nestabilan tako da neće ulagati puno novaca u ovu rundu, mislim da su ukupno $1000 svi igrači zajedno uložili, tako da Ripple ne bi smio imati problema u ovoj rundi. Idealno za njih da što manje igrače izgube i mislim da je malo jedan friendly fire. Spustio Čivija na 77, poslije čuo sam da je ova jedna kokoš u blizini njega umrla. Tako da rip kokoš. Hashtag save the chicken. Mogao bi Dav ovdje naći nešto, na kraju ipak sve što je našao taj zid koji je sad pun rupa, a Dav bez fraga, ali Jurić zato nalazi skipera, dok se skiper čini mi se tamo fokusirao na traženje Dava, Dav je pobjegao, Jurić ga dočekao i ubio i sada Dav ide prema B sajtu, što je možda i dobra odluka jer Čivi i Mafiji su dosta blizu B sajtu i bomba sada ide tamo, tako da će ovo biti definitivno puš na B sajt i dočekat će ih tamo tri igrača plus Dav sa tim SMG-om, pa možda nešto i može napraviti Squared ovdje i Dav i to. Da li kroz smoke ili kroz rupu u smoku napravio ova dva fraga, ne znam, ali Jordan je našao još jednoga i sada Andrix solo ostaje protiv četvorice igrača. Uspijeva ubiti Ševa, no Jordan će riješiti Andrixa. Na kraju je ovo 11. runda za Squared, Dav i Jurić. Odlično otvaranje sa tri fraga na kraju. Eto ga, Jordan je malo pomogao da se završi ta runda i jako lijepa runda od Squareda, vraćaju malo stvari na svoj teren. Je, super, sačuvali su čak sad ta dva kalašnjikova, Nix ima AWP, tako da je Squared u punoj ratnoj spremi za ovu rundu, dok s druge strane Ripple malo 4 kalašnjikova, 1 UMP i dosta utility nam fali, morat će se oslanjati na smokove za ulazak u sajt. Tako da Squared, ova runda će im puno značiti. Apsolutno puno, iako dva igrača... E sad, da li će to iskoristiti? Za sada da, Nix ponovno na AWP-u. I prvi frag nalazi. Da, ali je to Mafija koji se popeo na ove, kako se veli tu, banani, ovo hrpa ovih panjava izrezanih. Onak baš je sporo išao. Drvo. Popeo se na drveće. Tako je. I baš je ono sporo išao kada je shift u oko. Popeo se na metar drva. Easy kill. Easy kill za Nixa. Lijepo otvaranje runde, tako da je sada cijela igra Ripple se totalno usporila. Je, Dav brani tamo long na koji bi mogli doći igrači Ripple-a sada jer sumnjam da će baš svi ići preko shorta i Collins upravo ide prema tom longu ili ne, ipak se odlučio ne baš tamo ga Smoke malo spriječava trenutno. Ako krenu na side dočekat će ih tri igrača, ako krenu na B side dočekat će ih Nix sa AWP-om, u svakom slučaju ne baš najbolja situacija. Iako s obzirom da su Nixa ostavili samog na B side-u ne baš... Dobro, Jordan je tu na nekoj brzoj rotaciji. Pa blizu je, da, ali više volim kad ovako se ostavi sami AWP kad je kod auta i kada gleda baš prema dnu banane, jer onda ima puno vremena za rotaciju, ovako malo manje, pogotovo kad mu je Smoke tu, ali Nix uspjeva napraviti jedan frag, Chiv je pao, Nix sada bit će pod velikim pritiskom, neće ništa tu više napraviti, osim tog još jednog fraga, ukupno dva u ovoj rundi, Collins ga je ubio, i sa igračem više ide sada Squared u retake, ali taj igrač više je nestao jer Jordan pada, dosta lijepo se Skipper snašao u ovoj situaciji, preko Smoka pogodio Jordana i Skipper pao je na 8 HP-a, ali Nejda nema sa Squared strane. To je malo nezgodno. Da, sa Nejdom bi vrlo brzo mogli Skippera izbaciti iz pozicije, to je izbaciti ga skroz iz igre. Collins ovdje drži jedan jako zanimljiv angle koji bi mogu stvoriti velike probleme Squaredu. Jurić otvara sa pikom na Skipperu, skida i Andrexa i sada Collins, ovo sam samo je dava uspjeh skinuti, ali zato Squared radi uspješan retake i uzet će svoju rundu broj 12. Izgleda ta treća mapa, mirišem njuk u zraku. Njuk, da. Mislim, iskreno ne bi se bunio, zabavno je bilo vidjeti prošli tjedan ponovno Nuke, gledat ćemo ga eto vrlo moguće i opet jer dosta već ovo velika razlika za Squared, a Ripple ide samo na pištolje sada. Čuj, da, ekonomija im je totalno oštećena, nemaju puno izbora, moraju ići na pištolje i idu kroz second mid sada. Mid do sekunda. Da, Dav bi ih sada trebao čuti. Tako da dobro bačen molotov koji će se napraviti veliki problem. Skipper i Andrix, kako ih je lijepo poslagao. Double kill od Dava. Skoro molotov izletio. Nice. To moram zapamiti za buduće, double kill. Double kill, da. Še bi imao zanimljivu... To sad nije palo na pamet. Ne znam, nije ni meni. Zato što možda nikad nije napravio double kill. Moguće. Ali Mafija ovdje, ako naleti na Ševa, crno mu se piše, bojim se... Šev ima dobru poziciju, još je iza Smoka, dvojica mu tu dolaze i mislim da bi Šev ovdje mogao odraditi veliki posao, zaista ima sve predispozicije, ali zašto bi on radio išta kada Davi i Jurić jednostavno ubijaju i Chivija i Collinsa i na kraju Mafiji solo ostaje, Šev radi dosta damage-a, ali pada sa tog balkona, no Jurić će dovršiti Mafija i evo ga već Squared na 13. rundi, 13-7. Squared zaista jako lijepo, Šev je na 23 fraga i dalje, mislim da na CT strani je napravio koji frag. Je, u prvoj rundi, pisao rundi je napravio 2 kila i to je to. E tako, istina, je, bravo. Dobro pamćenje Mediću. U svakom slučaju, pauzu imamo, pauzu zove Chivi, pretpostavljam da je taktička jer tehnički ne izgleda kao da itko ima problema, a taktička pauza bi im definitivno u ovom trenutku jako dobro došla. Da, više puta smo vidjeli da te taktičke pauze rade čuda, totalno ono gase momentum, vodeće ekipe, preokreću mečeve, čudesa, stvarno čudesa. Čudesa, par puta su i ćevape ispekle. Ne, nisu. Nisam dogodio ćevape. Ne, sad ću posle glada, ne sad. Ripple, ko je to? Mislim da je Rema rekao da mu se čini da je možda čuo da je Andrik sada in-game lider Ripple-a. S tim da to nije u potpunosti provjerena informacija, ali eto ga čisto ako je, znači da sada imaju drugi glavni mozak iza cijele operacije, što je uvijek zanimljivo, ne znam točno koliko u stvari, mislim ok, igraju već neko vrijeme zajedno, znači ako dođe novi čovjek koji je in-game lider, koji vodi to sve, koliko u stvari im treba vremena i mečeva da se naviknu da on tipa sad vodi i općenito koliko taj in-game lider zaista i vodi nešto ili samo ona kaže Rush B. Rush B, ovaj. Klasični CSGO stratovi. Da, uvijek mi je to bilo onak zanimljivo, ne znam, popričati s nekim koji je in-game lider ili popričati s nekim igračom pa pitati ga o in-game liderima. Jer dosta ljudi koji nose tu nekakvu titulu zaista imaju totalno različit način vođenja ekipe i poimanja toga svega, pa je uvijek zanimljivo s takvim igračima popričati općenito, malo, dobiti insight u njihov mozak i kako cijela ta njihova ajmo reći, taktička ideja izgleda u nekakvim mečevima. Dosta onako zanimljivo, tako da ljudi, ako imate prilike popričati s nekim ko vodi svoju ekipu, ono, izgnjavite ga s pitanjima, zanimljiva je tema. Da, Marijan nam se sad iz Lukaska dosta aktivirao na Twitteru. Tako da, eto i te prilike. No, ajmo mi nazad. U rudu broj 21, meč između Rippla i Squareda, Jurić nalazi odličan pik na skipru, tamo ga je očekivao u epsima. Nalazi lijep pik i sada Čivi dosta pao je na 6 AP-a. Pa spustio Niksa na 2, znači Niks i Čivi su se umalo ubili, na kraju obojica živi. Izršetali se ljudi. Je. Na minuta i 10, Riplo sa igrača manje se tu malo okuplja po sredini, malo bi na asajt, malo ne bi i dalje skroz neodlučni. Niks na odlučnoj poziciji drži banano, no ovaj flashbang će ga malo tjerati nazad na sajt. Ima 2 HP-a, no Ripple ima samo jednu granatu na svojoj strani za koju sumnjam da će iskoristiti na B sajdu gdje se nalazi Niks. Znači, ne znam da li su uopće znaju da je Niks dosta low litan. Pa pucali su preko smoka Čivi i Niks jedan na drugoga i sad ono, znaju da su gađali negdje blizu jer ono vide te metke, ali sigurno ne znaju koliko su hitali. I Mafi ovdje malo gori, ali trči kroz to, nalazi Jurića i sada tamo u pitu mora ubiti i Ševa, što će se i dogoditi. Šev na CT strani nastavlja ne baš briljirati, da će sada ubiti Mafija i sada je to 2 na 3, ali Čivi, Andrix jako low, Čivi se na samo 6 HP, Andrix ostaje sa 12. Da, još jedan double kill. Ova granata ide baš savršeno prema Niksu. Kakav Kobe. Kakav Kobe je ovo svaka čast, ali Andrix i dalje ima Dava i Jordan ispred sebe. 12 AP je na njemu, jako teška klač situacija. O, dočekao lijepo Jordana, tako da se spusti na 1-1. Da li Dava može svoj treći kill u ovoj runde napraviti? Ima taj M4 koji ima dobar rate of fire i nalazi Andrixa. Jedan wallbang, stići će defuzat bombu i Squared uzima jednu tešku rundu, ali eto ga, 14-7 duplo vodstvo imaju nad Ripplom. Duplo je, double vodstvo. Ne smijemo overusati to, sad ćemo propasti. Da, definitivno odustajemo za sada od toga, vratimo se na Nuke s tim, a Nuke ćemo izgleda vidjeti jer samo 2 runde dijele Squareda s obzirom na dosadašnji tijek meča. Nekako sumnjam da Ripple ima snage ovdje na Infernu ovo preokrenuti, zaista veliko vodstvo Squareda. I ne samo to, jednostavno puno bolja igra na Infernu. I 14. u džepu, fale im još 2 pa da bude 1-1 u mapama. Idemo na treću odlučujuću mapu, Nuke. Očekujem veliki kaos tamo. Tako da to će biti zanimljivo vidjeti. Nuke dosta nezgodna mapa jer je onda dosta vertikalna. Nije ko ove ostale CSGO mape gdje se on, ajmo reći, više manje na istoj razini, da se na ground levelu. Da, samo šteta što nekako u vertigu, ono da možeš skočit s kata na kat dole, ono, letiti, onda jako fulaš pogineš i to. Koliko puta bi gledali ovaj pa dobrance. Da, to je bilo zanimljivo. U svakom slučaju, Jurić totalno flash na tu na longu, imao je dobru poziciju da uhvati nekoga od Ripplovih igrača na njegovu žalost. Ripple je jako lijepo bacio flash i jednostavno čovjek nije imao tu nikakve šanse, ali sada idu lagano, čini se, prema A sajtu, a Šef ponovno na balkonu, ovoga puta Skipper ispred njega, jako lijepi flash, ne znam ko je to tamo, rekao bih Dav bacio za Ševa, prekrasan flash, Skipper u potpunosti flashan, ne vidi ništa, Šef jako lijepo nalazi taj frag i to je malo zaustavilo definitivno push Ripple, no Andrix nalazi Dava tamo iz A-Upsa, prekras od Andrixa, idemo sada Šev, može li naći još jedan kill i hoće ubići Andrixa. Spustio ga je na 8, Andrix je spustio na 8 HP-a, ali ipak Collins na kraju ostaje sam pred trojicu, teške situacije, Niks nalazi taj headshot, 15-7 vozi Squared eSports i evo nas u map pointu. Ome Squared jednostavno ne staje, a Ripple na ovoj te strani dobili su taj pistol round, dobili su rundu iza toga i onda ih je ono Dav uništio sa SMG-om i jednostavno od tada Squared potpuna kontrola na CT strani, to je sada 5 rundi koje su dobili za redom, a 6. ako dođe onda će to biti i zadnja koju ćemo gledati na Infernu. Kako je ovo fullo Niks? Dobro, bačim flashbang, Niks i dalje tu agresivno nalazi Mafija, ne odustaje Niks od pikanja. Poput do flasha skida Collinsa i ovo je Rip Dreams za Ripple. Niks nalazi još jedan pik, da li će naći još jednog no scope na Čiju i Niks, on hoće taj ace. Hoćemo mu dati taj ace u zadnjoj rundi. Pa bilo bi lijepo. Ostao sam. Bilo bi lijepo, da, malo i mi jedan ace vidimo. Kao već nismo knife killove, jedan ace bi nam lijepo sjeo večeras, u ljepšu večer. Pa ja ne znam sam na VIP Adria Ligi vidio i jedan knife kill, mislim da čak nisam. Znam da ih je bilo, ali mislim da nije bilo kad sam ja... 100%. Ništa od toga ace-a. Nažalost, fulao je Nix taj shot, da vidimo prvi ace danas, u svakom slučaju ono što smo...